vam pozdrav, poštovani gledatelji, na početku emisije iz drugog kuta. Naš je gost, direktor Varkoma, gospodin Bruno Ister. Evo, gospodine Ister, lijepo vas pozdravljam na početku i dobro nam došlo u do emisiju. Pozdrav vama i gledateljima Varaždinske televizije. A, treći je put ponišljena odluka o odabiru izbođača za dogradnju i rekonstrukciju pročistača odpadnih voda Varaždin, koji je jedan od pravaca zapravo aglomeracije Varaždin. Pa recite nam evo zašto je došlo do toga i što će s ovim projektom biti dalje i što će biti zapravo omogućeno njegovim završetku da u pravu ste ovo je naš treći pokušaj mislili smo da je treća sreća i bit će u biti treća sreća jer nije poništen natječaj nego je državna komisija vratila odluku na doradu dakle najpovoljniji ponuditelj treba dostaviti još određene dokaze kojima dokazuje svoju referencu odnosno razrađuje ju na način na koji je to državna komisija svojim rješenjem zatražila to se ovih dana dogodilo pribavljena je dokumentacija dostavljen je odgovor i eto čekamo daljnji rasplet dakle moguće je da će se žalitelj i dalje inzistirati na svojim tezama ali mi imamo dalje dakle, povjerenstvo ima dalje određene materijale kojima će i dalje moći dokazivati ili neće moći dokazivati u slučaju da neće moći dokazivati onda imamo opciju da odaberemo dakle žalitelje tu tvrtku koja, se, koja je 5 milijuna eura skuplja i eto mi nama je stalo do tih 5 milijuna eura koji će biti polovica sredstva dakle iz naših državnih izvora, a polovica će biti iz europskih fondova. Mm -hmm. Dakle, to je novi, nova kohezija koja dakle, je počela ove godine i koja, ima, koja će imati eh, malo drugačiji način financiranja. Dakle, to je 50% europskih fondova i 50% nacionalna komponenta. A, hoće li pročistač biti izgrađen a, na vrijeme? Da, za pročistač, dakle, mi ćemo svakako početkom godine ugovoriti pročistač. I tada imamo dvije i pol godine prema terminskom planu vrijeme za izradu rekonstrukcije, modernizacije i dogradnje. I to tamo do 2027. dakle imamo vremena što je sasvim što je i predviđeno tim, tim okvirom koji se zove faziranje odnosno PKK nova kohezija. Evo, spomenuli smo da je to zapravo jedan od pravaca aglomeracije. Možda samo on za one koji ne znaju što će zapravo biti omogućeno kad se pročistač evo, odradi taj projekt. Pa gledajte, mi sad imamo pročistač koji je u funkciji i taj pročistač može prihvatiti sve otpadne vode koje smo sada izgradili. Dakle, mi smo u aglomeraciji Varaždin imamo ukupno pet pravaca. Jedan je, kao što ste rekli, to i nije pravac, dakle to je jedan dio aglomeracije, je pročistač i četiri pravca mrežna pravca koja su prema našim e, okolnim općinama dakle desetak deset točno tih općina je obuhvaćeno aglomeracijom varaždin dakle sve te otpadne vode će se slijevati na naš pročistač koji mi i sada imamo dakle samo je u prilično lošem stanju dakle on traži hitnu, hitnu intervenciju u tehničkom smislu dakle, zanavljanja, modernizacije i tako dalje. U ovom slučaju, dakle, u ovom trenutku, sve ovo što, je, što dolazi nove otpadne vode, a tu je već 12 uporabnih dozvola, dakle, već te otpadne vode dolaze na pročistač i to sve uredno funkcionira i moći će i dalje te dvije i pol godine dolaziti na ovaj pročistač koji će se istovremeno dakle, i zanavljati i modernizirati. Evo, kad smo kod aglomeracije Varaždin, u kojoj je zapravo u fazi provedba aglomeracije Varaždinu? Malo prije sam vam rekao, dakle, od 18 upravnih dozola na ta četiri pravca imamo i 12. I još ćemo do kraja godine imati dvije, dakle, imat ćemo 14 od 18. I još četiri će biti, dakle, u prvim mjesecima sljedeće godine odrađene. Tako da mi ovaj, imamo praktički gotovu aglomeraciju u potpunosti osim pročistača otklanjaju se neki nedostaci. Dakle, e, u pravilu svi radovi koji se podzemlja pod su doga događali, to je dakle polaganje da priključaka i svega toga. Sve je to odrađeno, osim dakle tih administrativnih e, e, poslova vezanih uz izmjene i dopune. Jer se, dakle kad se radila dokumentacija, to su bile dakle 2013. 2014. godina, kasnije su ljudi još dograđivali, izgrađivali i onda su se još u tijeku javljali, mi smo to prihvaćali, išli smo na izmjene lokacijskih i građevinskih dozvola i sve to je malo odužilo taj administrativni postupak. On je sad isto tako pri kraju, imamo dobru suradnju sa Uredom za prostorno planiranje i dakle, očekujemo da bi sve trebalo biti gotovo, ajmo reći, do trećeg, četvrtog mjeseca. Možemo i svakako spomenuti da aglomeracija spada u sam vrh zapravo u Hrvatskoj. Da, moramo se pohvaliti. Dakle, mi smo od velikih aglomeracija, a to je dokaz da smo ušli u faziranje, dakle, u taj PKK novi 2021-2027. Dakle, to su ušle samo velike aglomeracije, što mi jesmo, i ušli smo, dakle, pod tim najpovoljnijim mogućim uvjetima u nastavak priče, jer nismo bili gotovi sa pročistačom. Tako da, mi smo od tih velikih aglomeracija praktički jedina, možda u samom vrhu ili možda ima još koja, ne znam koliko nam je rečeno bilo u Hrvatskim vodama, mi smo, dakle, aglomeracija sa najboljom realizacijom. Znamo evo da u građevini, kao i osnovim zapravo područjima, je došlo do znatnog poskupljenja materijala, radne snage, energenata, što je naravno potaklo nezadovoljstvo kod izvođača, jer su se naravno cijene nekih stavki troškovnika znatno povećale. Evo kako to da niste imali problema u Varkomu s potraživanjima za izvođača zapravo za povećanje cijena? Pa nije da nismo imali, imali smo i još uvijek imamo. Ali smo nekako to uspjevali riješiti. Dakle, razgovarali smo s ljudima, a cijelo vrijeme smo radili i poticali smo dakle, da se ti modeli koji su dolazili iz Ministarstva gospodarstva, dakle, te odluke koje su kojima se pokušalo to riješiti su dolazile iz Hrvatskih voda, iz ministarstva, međutim nisu bile dovoljno konkretizirane da bi, da bi izvođači mogli napraviti jedan materijal koji je jednoznačan i prilično jednoobrazan e, pre, u, u, na, na čitavom području gdje se provodi taj program. I to je tako vladala jedna situacija neko vrijeme dok nije se prihvatilo ovaj, malo zbiljnije tog posla i dok nije grupacija u čijoj upravi dakle, je Varkomov direktor. Dakle, ja smo u toj grupaciji Hrvatskih voda i spručitelja vodnih usluga zajedno sa drugima naručili jedan materijal koji je detaljnije razradio model i metodologiju po kojoj se mogu obračunavati te razlike u cijeni. I upravo danas, prije nego sam došao kod vas u studio, dobio sam praktički za tri pravca izračunate te razlike u cijeni prema toj novoj metodologiji drugi tjedan imamo neke sastanke koji bi to trebali dakle dodatno još tu ima nekakvih grešaka koje bi vjerojatno trebalo još doraditi popraviti i tako dalje tražimo još mišljenje od e, našeg provedbenog tijela dakle hrvatskih voda i išli bismo praktički u, u realizaciju toga da li bi e, zahtjev za nadoknadom sredstava takozvani zns tako da ako se sve bi odvilo prema planu što je sasvim realna opcija, mogli bi izvođači još ove godine dobiti svoje sredstva i onda bi sva ova obećanja koja smo im davali ovih, ovih, ove čitave godine, a i otprilike od, od kad sam ja tu, a tu sam već dvije godine, dakle, sve bi to došlo praktički na svoje i ljudi bi doveli zadovoljštinu i bili bi obeštećeni za onaj dio koji su oni uložili iz svojih sredstava u taj posao. Znači problem se zapravo može riješiti? Problem se može riješiti, problem se mora riješiti jer to, bi, to, to su prevelika sredstva, to su preveliki iznosi. O, makar opet na razini cijelog projekta to vam nisu nekakvi značajni iznosi. Kad se sve uzme u obzir i sva ovo, poskupljenja, kad uzme u obzir, u biti to i nije nekakav ozbiljan novac. Uh, I sada jedan uh, zapravo već duže vrijeme problem, uh, zakonska obveza pripajanja Ivkom Voda uh, Varkomu. Zašto je to stopirano i u kojoj fazi zapravo rješavanje tog problema. Dakle, ove godine u srpnju, točnije 15 srpnja stupila je konačno na snagu Uredba o uslužnim područjima koja je praktički ponovljena uredba koja je bila u javnosti prije nego što su se određene lokalne samouprave žalile na nju. Ustavni sud je odbio uglavnom sve te njihove njihove navode i žalbi i uredbu je ponovo malo dorađenu u onom dijelu u kojem je to imalo potrebe, stavio ponovo dakle, i na snagu. I ta uredba je trenutno na snazi, međutim, opet su se određene lokalne samouprave žalile i na nju sa praktički ponovljenom argumentacijom i bez pomene nekako kozbiljnog izgleda na uspjeh. Dakle, mi smo pokrenuli sve prema zakonu o vodnim uslugama koje regulira taj postupak, mi smo to pokrenuli i oni na jednoj određenoj razini surađuju. Treba donijeti određene odluke koje oni možda hoće, možda neće. Uglavnom, oni čekaju odluku Ustavnog suda da bi, gdje se još nadaju, da bi eventualno moglo, mogla ta uredba biti izmijenjena. Da vas podsjetim, dakle, u toj uredbi je umjesto 160 uslužnih područja biti će 41 uslušno područje na razini čitave Hrvatske to je uredba koja u mnogome dakle, ona je uvjet za sve reforme koje se misle provoditi na području, na području isporuke vodnih usluga a zašto je zapravo za građani bolja opcija da jedan isporučitelj vode u županiji bude varkom pa gledajte varkom je dakle jedna od najjačih tvrtki u državi varkom je drž tvrtka koja se u poslovanju dokazuje i dokazala se kroz niz godina dakle mi smo i po vodnoj infrastrukturi, po, po, priuštivosti vodne usluge, po svemu, dakle, u samom vrhu, u samom vrhu dakle, državne razine. Dok su Ivkom vode jedna manja tvrtkica koja dakle, ima ograničene resurse i koja je premala da bi mogla da bi mogla sve to garantirati što je potrebno garantirati na našem u toj, na tom području. Znamo da, recimo, njihovi izvori su izvori za, dakle, koji su površinski izvori, da tako kažem, kaptaže koje zahvaćaju vodu sa izvora Ravne Gore i Vančice. To je dobra voda kad je ima i kad nema nikakvih poremećaja tipa kišno, razdoblje, recimo, obično zamuti tu vodu koja tada nije, koja tada nije bakteriološki ispravna za piće. Dakle, tada u tom u tim, ili u sušnim periodima građani tog područja ne piju ispravnu vodu ili uopće ne piju, nego se snalaze na razne druge načine. S druge strane, Varkom ima tri vodocrpilišta gdje se crpi voda sa dubina i više od 100 metara, dakle koja je jednako kvalitetna, to su dokazale razne analize, a i svi dobronamjeni ljudi to znaju i mogu to, u to se uvjeriti dakle sa tri vodocrpilišta imamo hvala bogu dovoljno vode i još radimo na tome da još povećamo te naše kapacitete za budućnost jer ne znamo zbog klimatskih promjena i zbog svih drugih stvari kako će se te stvari razvijati dakle upravo smo dali zahtjev u hrvatske vode gdje želimo još dva bunara napraviti iz drugog vodonosnika na našem najstarijem vodocrpilištu i nadam se da ćemo u tome u dogledno vrijeme uspjeti Dakle, mi imamo, Varkom ima resurse, Varkom ima pitke vode koliko god treba. Niko neće njima dirati njihovu vodu koja je njima e, prirasla pri srcu, da tako kažem. Niti to bi imalo smisla da mi tu vodu transportiramo u Varaždin, niti nam je potrebno. A u slučaju kad oni neće imati pitku ispravnu vodu, e, onda postoje kapaciteti, dakle, dovoljni i više nego dovoljni da ih sve snabdjemo. Pa onda je tu niz lokalnih vodovoda, pogotovo na Lepoglavskom području, koji su totalno izvan sustava, izvan zakona, koje treba što prije regulirati. I tu je, dakle, to pitanje lepoglave koja, koja ne može imati aglomeraciju jer zahvaća na tri načina obskrbe vodno, vod, vodom. Upravo to je moje sljedeće pitanje. Zapravo u čemu je problem? E, zašto zapravo prije tog pripanja zapravo ne može se provesti projekt aglomeracije? Dakle, rekao sam već, da bi se mogla aglomeracija provoditi, mora biti jedno uslužno područje. Aglomeracija se može provoditi na jednom uslužnom području. Lepoglava dijelom se snabdjeva iz Varkomovog sustava, dijelom iz Ivkom voda sustava, a jednim značajnim dijelom iz lokalnih vodovoda. To je situacija koja zakonski nije održiva i prvo se mora to urediti. Da bi, da bi lepoglava, lepoglava mogla aplicirati na, na bilo koji ozbiljan fond dakle to nije investicija koju može lepoglavski proračun ili županijski proračun podnijeti pa niti državni proračun bi mogao ali i, mislim nije na taj način to zamišljeno dakle to mora ići na nekakav, na nekakav način financiranja a taj način financiranja dakle, mora biti utemeljen na jednom uslužnom području mi smo kod lepoglave upravo imali jučer jedan sastanak gdje, smo, gdje su nas izvijestili projektanti i inženjeri koji to pripremaju u kojoj je fazi. Dakle, mi smo dobili lokacijske dozvole za lepoglavu i idemo u izradu glavnog projekta i e, rješavanje imovinsko pravnih odnosa koja su, koja su nužna za takav jedan projekt. Nakon toga dakle, kad se dogodi pripajanje Ivkom voda, E, biće otvorena mogućnost da se i lokalni vodovodi u sklopu tog projekta i on, oni su obuhvaćeni tim projektom. Dakle, projekt aglomeracije Lepoglava biće i vodoopskrba i odvodnja. Neće biti samo odvodnja kao što je aglomeracija Varaždin. Znači, građane Lepoglava ne moraju brinuti? Pa ne moraju brinuti. Dakle, moraju se nadati da će ovaj ishod dakle, završiti na bilo koji način će završiti. Lepoglava će morati biti u jednom uslužnom području. Ako nekim e, preokretom ne znam se dogodi da ivanečko područje dobije svoje uslužno područje onda će lepoglava morati biti dio tog područja da bi mogla imati aglomeraciju a onda će morati se to riješiti sa varkomom jer varkom ima svoju imovinu svoju infrastrukturu na tom dijelu tako da to je onda jedan poseban problem koji će se riješiti ali kako stvari stoje mislim da neće biti potrebe za to da će ostati ovak kak je sad. A evo dio ste već spomenuli, ali evo kakva je kvaliteta vode koju piju žitelji Varaždinske županije te ono što zapravo najviše zanima građane je hoće li Varkom kao isporučitelj povećati cijenu vode? Dakle, mi u Varkomu pijemo, odnosno mi u Varaždinu i na našem području pijemo izuzetno zdravu vodu koja se na dnevnoj bazi ispituje u našem internom laboratoriju, a i u laboratoriju javnog zdravstva. Svi uzorci su, dakle, naši u redu i nema nikakvih problema. Bili su problemi zadnji puta prije možda 15-20 godina i iz tih crpilišta više se ne crpi. To su bila crpilišta koja su bila na prilično niskim dubinama i bila su, dakle, bila je povećena razina nitrita i nitrata, dakle, u nekim uzorcima. I to je bilo u dozvoljenim granicama prema prema, prema ovaj, regulativi koja to, koja to određuje međutim i bez obzira na to mi smo napustili te izvore i krenuli smo na izvore koji crpe vodu s većih dubina iz drugog vodonosnika gdje taj problem ne postoji tako da građani piju pitku vodu a što se tiče cijene dakle to smo već više puta komunicirali i studija je novelacija studije za aglomeraciju pokazala je dakle da bi cijenu trebalo korigirati Međutim, korekcija cijene u vodnim uslugama i nije tako jednostavna. Dakle, nju treba dokazati na jedan vrlo složen način. Ovi, zajedno sa ovom uredbom o uslužnim područjima došla je i uredba koja uređuje metodologiju za izračun cijene vodne usluge. To je jedna vrlo ovaj, zahtjevna materija i mi ćemo morati ovaj, ozbiljno poraditi na tome da bismo opće mogli dakle, izračunati koliko bi to povećanje iznosilo i moramo ga onda iz godine u godinu dokazivati. Mi znamo, iz praktički nekakvim logičnim zaključivanjem, možemo ustanoviti da je to povećanje e, trebalo iznositi, ja sam to već više puta rekao, i oko 30%. Međutim, to je sve tako, dakle, to je nekakva gruba, vrlo gruba procjena i po njoj se ništa neće dogoditi. Dakle, mi u dogledno vrijeme nećemo povećavati, cijenu usluge dok ne usvojimo ovu materiju koju je potrebno usvojiti za metodologiju i tada ćemo ovaj, vidjeti i sa našim osnivačima i tako dalje iskomunicirati trenutno se snalazimo iz naše, naših unutarnjih rezervi koje smo zato jer smo dobra i jaka firma uspjeli dakle sačuvati i koje imamo baš za ovakve, za ovakve trenutke i građani mogu biti još neko vrijeme mirni da bez obzira na sva poskupljenja mi nećemo poskupiti našu cijenu vodne usluge evo osim aglomeracije koja se financira iz kohezijskog fonda znamo da su dobrena sredstva iz programa nacionalnog plana oporavka i otpornosti pa evo onda nam recite zapravo o kojim se točno projektima radi i koliki je iznos dobivenih sredstava da dakle bar mi je aplicirao i na taj, na taj dakle europski izvor i dobili smo 6,6 milijuna eura za, za ovaj, određene aglomeracije dakle dobili smo za ljubiščicu e, ljubišćica je dakle općina koja ima vodoopskrbu i koja je imala da sad svoj lokalni vodovod koji smo upravo ovih dana preuzeli dakle sve se, po, sve se baš ovih dana događa možda vam to zvuči kao nekakva fraza ali upravo tako je to ispalo evo i ljubiščica lokalni vodovod ljubiščice njihovom odlukom njihovog općinskog vijeća smo preuzeli i upravo smo u, u, toj, u toj fazi da ovaj, to implementiramo u naš sustav oni imaju recimo jedan lokalni vodovod koji na praktički zadovoljava prilično visoke razine i koji je možda od svih lokalnih vodovoda najbolji vodovod ali bez obzira na to dakle on je izvan zakona i trebalo ga je i oni su svjesni toga jer ih to puno košta dakle oni moraju imati tamo paralelnu službu za održavanje toga i ne isplati im se to raditi. Tako da, eto, dakle, Ljubeštica će, je aplicirala za odvodnju. Dakle, ako imaju vodovod, bilo bi u redu i oni su na vrijeme počeli s tim i mi smo to popratili s njima zajedno. Imaju, dakle, oni su ušli u taj MPO. Također su ušli Beretinec Krušljivec ovaj, i Sveti Ilija, jedna, jedan dio fazer. Sveti Ilija je u tri u tri različita fonda praktički unutra, ali biće e, zajedno sa ovim mpo om e, i sa ovom aglomeracijom koja je također dio e, u potpunosti pokriven sa odvodnjom. Tako dakle da te naše okolne općine su u mpo u uglavnom sa odvodnjom. Ali tu su nam i projekti koji već su spremni, to je aglomeracija Ludbreg i Novi Marov. E, hoće li se oni financirati i kako? Dakle, moramo cijelo naš plan je cijelo naše uslužno područje pokriti sa odvodnjom. Mi sada imamo otprilike 60% pokrivenosti na ovom području aglomeracije. Dakle, kad završimo aglomeraciju, onda će to biti 95% posto priuštivosti odvodnje. Međutim, ovo, to nisu obuhvaćena ova okolna područja. Kao što ste rekli, veliki gradovi, tu su u prvom redu Marov i Ludbrik, koji su već Nekoliko, nekoliko godina spremni, možda pet godina i više, spremni za, za realizaciju, čak smo i produživali građevinske dozvole. Međutim, nije se pojavila još takva omotnica, dakle nije se pojavio takav program u koji bi oni sa svojim gabaritima ušli. To su vam gabariti, recimo 50-60 milijuna eura, koji su bili preveliki za MPO, premali za onu koheziju. Sad, dakle, spominje se nešto i možda, možda bi bili prikladni za ovo faziranje. Ako bi bilo sredstava i ako se to ispostavi, bit će nekakav predpoziv ovih dana pa ćemo vidjeti da li bi oni eventualno mogli u to ući u taj paket. Znači, govorimo o koheziji koja traje do 2027. Dakle, to je ta faziranje kohezija, ta PKK 2021-2027. Se to zove. Dakle, i tu je bilo nešto najavljeno od generalnog direktora da bi bilo, bilo nekakva, nekakav predpoziv ovih dana u javnosti, ali o tom potom vidjet ćemo. Evo, za kraj možemo zapravo reći da su pred Varkomom brojni izazovi. Što biste možda evo još dodali o tome? A, gledajte, Varkom radi trenutno na mnogim područjima. E, dakle, radimo modernizaciju tvrtke, mogli bismo reći. E, radimo na tome da nadoknadimo odljev kadra koji nam se događa. Da privučemo nove kadrove i zadržimo stare kadrove. Radimo smjenu generacija. Puno nam je ljudi dakle ima uvjete za mirovinu i neke držimo još uvijek jer nije se možda na vrijeme počelo mentorirati njihovo, njihove nasljednike tako da dakle imamo ozbiljne, ozbiljne da tako kažem poslove neću reći probleme izazove dakle, za riješiti u, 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 po pitanju kadrova mi još uvijek nismo zaposlili nijednog stranca ne zbog toga što imamo nešto protiv bilo koga ali po prirodi posla ti kadrovi koje mi trebamo to su u biti ljudi koji poznaju koji poznaju naš mentalitet poznaju naš način rada dakle počevši od najslabije plaćenih odnosno počevši od onih radnika koji, koji rade na terenu koji su, koji su pomoć vodoinstalaterima vodo električarima i drugim majstorima dakle to su radnici koji, koji, moraju biti, koji moraju biti zdravi snažni i spretni ajmo tako reći i kojima vremenske prilike kakve vladaju kod nas ne smetaju takvih radnika uvijek je bilo danas ih ima sve manje dakle sve manje ima takvih ljudi međutim evo mi još uvijek na neki način uspijevamo eh, na nek, pokrivati sve te brojne obaveze koje imamo na cijelom našem uslužnom području sve je više kvarova. Zato jer smo mi stari vodovod i cijevi su stare. E, radili su se iz svakakvih materijala te mreže. Bilo je nekad i loših materijala, pa neću reći da je bilo i možda nekakvih sumljivih aktivnosti oko ugradnje i tako dalje, kao što to često puta zna biti kod nas. Imamo neki dionica koje pucaju praktički na dnevnoj bazi. To moramo zamijeniti. E, radi se na tome. Ove godine smo prilično toga zamijenili i još ćemo zamijeniti. Kad smo već kod toga i kod jednog možda i najvećeg izazova, dakle to je smanjenje gubitaka, to je jedan projekt koji će dakle opet s državne razine biti potaknut. Dakle, jedan, jedan projekt koji će, koji će, raditi na tome da se smanje gubici u obskrbi koji iznose dakle otprilike 60 i više posto na državnoj razini. Kod nas su nešto ispod 40 posto, ali mi nismo s time zadovoljni želimo te gubitke svesti na 25% i poduzet ćemo sve što je u našoj moći, a doći će i sredstva, vjerojatno neka slična, slični neki projekti kao što je aglomeracija koja će se baviti koji će se baviti tim problemom i tu su već počele određene aktivnosti potaknute od državne razine i od vanjskih, da tako kažem, europskih čimbenika. Kad smo kod kadrova, možemo da spomenuti, imate li trenutno otvorene natječaje za zapošljavanje? Pogledajte ti deficitarni kadrovi su uvijek dobrodošli. Imamo mi takozvane otvorene molbe gdje se može javiti svako. Pa čak i oni koji nisu deficitarni, mi te molbe sve arhiviramo i onda kad nam neko treba, mi pogledamo i te ljude koji su se, koji su se tada javili. Uvijek su dobrodošli, dakle, ti koje smo spomenuli, dakle, ti radnici, majstori, dakle, vodoinstalateri, precizni mehaničari električari to su strojari dakle to su kadrovi koji su uvijek dobrodošli i u ovom trenutku evo upravo odabiremo neke, neke od tih Danas smo jučer i ovih dana odabrali i možemo dodati da zapravo dajete stipendije za deficitarna zanimanja da odlučili smo se odlučili smo se i, i taj instrument iskoristiti da učenicima koji, su, koji se obrazuju za ta zanimanja ponudimo stimulativne stipendije i da ih obavežemo da kako onda na određeni rok kako bi si osigurali kadro. I mi imamo učenike koji su kod nas na praksi, koji su na različitim godinama od prve do treće. Prvo ćemo s njima porazgovarati i to smo već počeli. Dakle, potpisat ćemo ugovori s njima koji su voljni, daćemo im, daćemo im stipendije i eto, to je jedan od načina. Dakle, mi formiramo mladog čovjeka i on ostaje kod nas. Evo, s ovime I nakako moramo raditi na tome da u ovoj godini, dakle prvog prvog dići ćemo, dakle postavit ćemo novu sistematizaciju koja, već, koja ide na ruku slabije plaćenima, ajmo tako reći, zanimanjima i još ćemo, dakle, ukupno povećati masu otprilike za 8 do 10%. To ćemo još vidjeti ovisno o rezultatu. Rezultati su nam onako, bili su cijele godine su bili knap, čak i minusi neki, ali evo, sad pred kraj godine smo malo to intenzivirali i mislim da ćemo godinu završiti u nekakvom normalnom plusu. S ovima završavamo. O, gospodine Isar, hvala vam lijepo na razgovoru. Hvala i vama. Dragi gledatelji, svi smo do kraja emisije. Hvala vam na vašoj pažnji i doviđenja.